mislimo da su oni subjektivni po nečemu što oni navode u Hrvatskoj. Pozvali smo i predstavnik materijale i neke svoje stavove. Razne od specijalnih gostiju, znači ovaj put nemamo politiku, ali imamo... Zahvaljujem svima koji ste ovdje prisutni. Želim vam uspješan rad, uspješnu konferenciju. Želim mi se čuvan. Enter. Tema. Choked by these plastic bags. Još materijala. Također će biti izbačeni. Ne znam kako je stanje ovoga tržišta. Upadaju u te neke zamke, početi da govorite, pišete, plasirate pozitivne informacije vezane za vaš posao, a sad uvek su skloni da misle da je to neka direktiva. Ako vide da je neko Biće dužan samo jednu rečenicu. Upravni odbor je već tim rezultatima primetili značajan napredak i čestitam vam još jednom. Opet ću morati, ne regionalni, već vjerojatno i evropski, jer u proizvodnji kupi prodaju. Svakako.